Prije 3 godine Bjelovarsko-bilogorska županija provodila je tek jedan europski projekt, dok se danas zbraja njih 92 vrijedna više od 200 milijuna kuna, poručio je okupljenima na svečanoj sjednici Županijske skupštine održane povodom dana Bjelovarsko-bilogorske županije, župan Damir Bajs. Ono što me posebno veseli, da i naši gospodarstvenici su sve uspješniji upravo u povlačenju sredstava Europske unije. I tu je županija uz njih. Županija ovog trenutka, prvenstveno u proizvodnom dijelu, dakle onom dijelu gdje se zbilja proizvodi, ima ulaganja od preko 1 milijardu kuna. Tu su i veliki projekti županije kojima se želi stanovnicima osigurati isti onaj standard kakav imaju i stanovnici svih drugih županija. Nakon svečane sjednice, zaslužnim pojedincima i tvrtkama dodijeljena su priznanja i plakete. 11 točaka dnevnog reda obilježilo je kolegij gradonačelnika grada Zadra. Sam kolegij otvoren je prijedlogom izmjene odluke o pravu na korištenje besplatnog javnog gradskog prijevoza. Preko 9000 ljudi u gradu Zadru koristi javnim gradskim prijevozom besplatno. Tu spadaju naravno umirovljenici sa cenzusom penzije o kojima ćemo sad govoriti i koji sad povećavamo. Na prijedlog zadarskih udruga umirovljenika, dosadašnji cenzus s 2500 kuna mirovine povećava se na iznos od 2750 kuna. Tako svi zadarski umirovljenici čija mirovina ne prelazi 2750 kuna ostvaruju pravo na besplatan gradski prijevoz. Također, ovom prilikom najavljeni su i veliki infrastrukturni radovi koje Zadrane očekuju po završetku turističke sezone. Riječ je o velikoj rekonstrukciji ulice Ante Starčevića te prometnice na Liburskoj obali. Zagrebački holding 2007. godine na londonskoj je burzi prodao obveznice u vrijednosti od 300 milijuna eura uz kamatu od 5,5%. Kako će se vratiti dug koji na naplatu stiže sljedeće godine, zastupnici iz Zagrebačke gradske skupštine već drugi put raspravljali su na sjednici zatvorenoj za javnost koju je sazvao zagrebački gradonačelnik. Kako smo 2007. imali, kad smo emitirali obveznice, najbolju kamatu, najpovoljniju kamatu u Hrvatskoj, tako mogu sada reći da ćemo imati najpovoljniju kamatu za njihov reprogram. Po poslovniku o radu gradske skupštine, onaj ko predlaže dnevni red, to je gradonačelnik grada Zagreba, po točci 182. ima mogućnost traženja zatvorenog dijela sjednice. Prema tome držim da ništa neuobičajeno. Neslužbeno se doznaje da će za reprogram kredita holdingu jamac biti grad, što znači da za dizanje novog kredita moraju dobiti suglasnost vlade koja je trenutačno na vrlo labavim nogama. Stiglo nam je ljeto, sezona kupanja je otvorena, pa su tako plaže ponovno postale mjesto okupljanja i opuštanja. No iz policijskih uprava upozoravaju i na plaži treba biti na oprezu. S početkom turističke sezone se svake godine povećava i broj kaznenih djela takozvanog turističkog kriminaliteta koji se odnosi na krađe kako s plaža, tako i u provale apartmane, bungalove i ostale turističke sadržaje. Radi svega toga, građanima koji ljetuju na našem području savjetujemo da pripaze na svoje stvari, posebno na plažama, da na plaža ne nose stvari velike vrijednosti, a ako ih nosi sa sobom, da ih nikako ne ostavljaju bez nadzora. Bez obzira što je plaža mjesto razonode i opuštanja, prilikom odlaska na kupanje ne trebamo se opterećivati vrijednim stvarima. Također, vrijedne stvari ne bi trebalo ostavljati ni u automobilima. Stoga mobitele, novčanike, nakit, tablete, satove i slične predmete ostavite kod kuće, a na plaži uživajte ili u tišini i miru ili u dobrom društvu. Sisačko-moslavačka županija može se pohvaliti odličnom suradnjom sa Sjedinjenim Američkim Državama. Čelni ljudi su stoga imali priliku veleposlanicu SAD-a upoznati sa stanjem u gospodarstvu. Prezentirali smo sve ono čime se mi bavimo u županiji, koje probleme imamo, koje su glavne grane razvoja, gdje su određene mogućnosti za ulaganje. Iako je u Hrvatskoj vrlo kratko, veleposlanica ima mnoga saznanja o Hrvatskoj županiji, a ovo joj je bio prvi posjet Sisku. Cijenim što sam imala priliku razgovarati sa županom te čuti mogućnosti i izazove u županiji. Veselim se susretu s drugim dužnosnicima te obilasku američkih tvrtki, radu sa županijom i gradom Siskom sa svrhom postizanja ciljeva kao što su sigurnost, napredak i ostale vrijednosti SAD-a u Hrvatskoj. Župani i veleposlanica složili su se kako je ovaj sastanak bio vrlo koristan, da nikako neće biti posljednji.
U Samoboru je započela izgradnja Centra za mlade, javno dostupnog prostora za sve studente, srednjoškolce, ali i udruge mladih koji će moći kvalitetnije provesti slobodno vrijeme, imati vlastite urede za radionice, edukativna predavanja te zabavne sadržaje. Ovdje ćemo imati takozvani ZIS program, zabava, informiranje, zapošljavanje. Zabava će podrazumijevati niz aktivnosti koje su vezane uz onaj dio koji pretpostavljam da je mladima u Samoboru i okolici najnapetiji. Pričamo dakle o rock koncertima, filmskim večerima, stand-upu, gaming večerima i svemu onome što mladi danas rade da bi se zabavili. Očekivani završetak radova kao i otvorenje centra predviđeno je već u siječnju 2017. godine. Hvala lijepa. Australska veleposlanica u Hrvatskoj, Susan Cox, otvorila je prvu hrvatsku samostalnu izložbu australskog umjetnika sa splitskom adresom Pit Volića. Njegovo višegodišnje fotodokumentiranje polaganog propadanja splitskog zoološkog vrta rezultiralo je postavljanjem izložbe zanimljiva naziva Vukojebina. Riječ je o jednoj zanimljivoj izložbi s obzirom da ona govori o jednom splitskom slučaju očima umjetnika iz Australije, koji je došao u Split, zavolio ga i tu već neko vrijeme živi. Večer u Splitskoj galeriji umjetnina koja je započela izložbom Pit Volića završila je autopsijom, umjetničkim projektom koji se bavi glazbenom i likovnom produkcijom, a okuplja umjetnike različitih profesija. Otvorenim treningom na glavnom travnjaku poljudskog stadiona trener Marijan Pušnik započinje pripreme prve momčadi za novu sezonu, no prije toga čelništvo Hajduka, udruge Naš Hajduk i Torcida sjeli su pred novinare. Tema odnos sa HNS-om i neprovođenje zakona o sportu. Pod 1. Zabrana rada u sportu pravomoćno osuđenima za prekršaj u sportu. Ja ću ovo malo pojednostavniti, nadam se da mi pravnici neće puno zamjeriti. Smisao je bitan. Drugo, javna objava financijskih izvještaja svih sportskih tijela. Treće, preustroj skupština županijskih nogometnih saveza po ključu izvrsnosti da klub u višem rangu natjecanja ima dvostruko veći broj glasova od onog u neposredno rangu niže. I četvrto, preustroj skupštine Nacionalnog nogometnog saveza po ključu većeg utjecaja nositelja kvalitete. Udruga Naš Hajduk je nedavno prijavila ministra znanosti, obrazovanja i sporta Predraga Šustara jer smatraju da je sprječavao primjenu zakona o sportu. U udruzi se pitaju koje su to izmjene unutar zakona da ih se svi tako boje. Sutra će na kopnu biti djelomice sunčano uz promjenjivu naoblaku, krajem dana mjestimice kiša. Na sjevernom Jadranu djelomice do pretežno sunčano, poslije podne mogući lokalni pljuskovi. Na južnom Jadranu bit će djelomice do pretežno sunčano uz tek povremenu slabu naoblaku. Vjetar će na kopnu biti uglavnom slab, na Jadranu umjereno do jako jugo i jugozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka na kopnu bit će između 11 i 16 stupnjeva Celzijevih, na Jadranu od 17 do 20 stupnjeva Celzijevih. Najviša dnevna temperatura na kopnu bit će između 22 i 26, a na Jadranu će se kretati između 24 i 28 stupnjeva Celzijevih.